Pozadina dovoljno tamna da naglasi blijedo lice. Inkarnat fino modeliran sivim, gotovo prozirnim sjenama. Linije su tvrde taman kak treba. Jedva primjetan, ali jasan utjecaj flamanskog baroka. Kje si ti lud, pa portreti su mu čisto gubljenje vremena. Njegov talent je došao do izražaja tek u pastoralnim motivima. Kević. U kulturu se isplati ulagati. Zato ulažemo u 100% hrvatski ječam, poljoprivrednu kulturu bez koje je naše pivo nezamislivo. Smo uvijek žedni kulture. Kulture se nemoguće zasititi. Kad ideš na pivo, idi na Karlovačko.